Nakon degustirane ribe koja nam je uljepšala popodne, pobjegli smo na Savu, ovdje na jedan divni prizor, divnu vikendicu s kojoj imamo prizor na Savu. Brat Dragoslav i ja, uz blagoslov oca Gavrila, posjećujemo najljepša mjesta i uživamo u prirodi ovog predivnog posavskog kraja, uz mjesto Dubica, Bosanska Dubica i mjesto Donja Gradina. Područje Donja Gradina, a zahvaljujući sve molitvama našeg blaženopočivšeg arhimandrita oca Gavrila koji nas je spojio i koji nam je dao blagoslov da se družimo do vijeke vjekova. Slava ti i hvala ti, Oče, za sve. Krećemo dalje, budite s nama. Zbogom.